Ja sam Blaženka i danas ću vam pokazati kako tražimo pomoć, odnosno kako zatražiti isplatu na MMM-u. Kao prvo idemo ovdje na Get Help. Znači kada smo davali pomoć, kada smo radili nekakve uplate, išli smo ovdje na zeleno Provide Help i ovdje vidimo, klikam na Show, znači vidimo popis ljudi kojima smo mi uplatili. Sada idemo mi zatražiti isplatu. Ja ću danas zatražiti jednu malu probnu, tek toliko da vidimo kako sistem funkcionira i za koliko će ta isplata stići. Znači kliknemo na Get Help, označimo ovo prvo zato što smo već dodali svoj Bitcoin wallet i to nam je već umemorirano. Kliknemo Next. Znači već je račun, samo Next. Znači ja ću sad zatražiti uplatu samo od ove samo od ove kamate koju sam dobila. Nećemo tražiti jer ne možemo još zatražiti od ovog ukupnog iznosa, znači samo od ove kamate. Ovdje kliknem All. On pokaže da je to 13.33, mogu zatražiti samo $10 trenutno, ne mogu svih 13.33. Kliknemo Next. Ovdje znači pokazuje na koji broj računa ide, ime, prezime i koliki je taj iznos, koliko nam ostane na našem balansu, znači ostane još 3.33 za sljedeću isplatu. Kliknemo Next i kliknemo, znači kaže nam da je naš zahtjev dodan i čekamo da se znači realizira ta naša isplata. Zatim imamo ovdje na Get Help, znači na početnoj stranici vidimo da smo mi zatražili isplatu, iznos je $10, piše datum i sada znači moramo čekati da se ta naša isplata poklopi sa nečijom uplatom, odnosno sa nečim Provide Help. Kliknuli smo na Details i vidimo znači detalje transakcije, detalje isplate koju smo zatražili. Imamo svaki znači sudionik ima znači taj zahtjev kome sam ja poslala, on je došao do nekog člana MMM-a i taj član znači ima 36 sati vremena da on pošalje pomoć. Znamo da uplate ne idu na stranicu, ne idu na nekakav platni procesor, ne idu na nijedan BTC wallet, nego da članovi jedni drugima šalju pomoć. Znači sad se taj moj request to help u sistemu poklapa sa nečim Provide Help i ja čekam da meni neko pruži pomoć u vrijednosti tih $10, isto kao što sam ja nekome ovdje pružila pomoć u vrijednosti koju sam ja htjela uložiti. Što dalje i za koliko će ta isplata stići, javit ću vam se kada se to dogodi i daću vam daljnje upute što i kako dalje postupati. Hvala, pozdrav!